Pomjerit ćeš planinu sa jednog na drugo mjesto, pa se to desilo. Stvarno se fizički desilo. Došlo je na kontrolno sastanje. To je bilo kontrolno sastanje. Na poslanici u skupštini. Jedan veliki pijatet prema čovjeku. Persona non grata. Jedino u zdravom duhu, zdravo tijelo, a ne obrnuto. To je pogrešno. Zato gubitak svakog čovjeka je nedoknadiv. Avioni tipa Embraer.